Netko će pomisliti da je drugačije, no uistinu nemam priliku često prošetati crvenim tepihom, niti biti ovdje gdje smo danas. Ne, nismo u Cannesu na crvenom tepihu filmskog festivala Kanskoga, nego smo na još boljem mjestu u Novoj Gradiški, u centru Nove Gradiške, na crvenom tepihu izbora za Miss Brodsko-posavske županije za Miss Hrvatske. Ne, nije sa mnom u društvu Angelina Jolie, još je ljepša Maja Vračarić, vlasnica licence izbora Miss Hrvatske. Majo, lijepan pozdrav iz Nove Gradiške i u Novoj Gradiški. Ponovno. Ovako lijepe najave, pa ja svaka čast, hvala vam lijepo. Dugo se nismo čuli ni vidjeli, u ovoj prigodi ponovno biramo najljepšu Slavonku ovdje u Novoj Gradiški. Pa nakon dvije godine, evo ga, ponovno smo krenuli sa izborima i sad smo krenuli Nova Gradiška, mi iz Brodsko-posavske županije 2022. godine. Kakav je interes djevojaka? Imamo li novu generaciju, novi naraštaj ljepotica koje nas dostojno mogu predstavljati u svijetu kao što su to do sadašnje mjesece? Je, ima naravno, uvijek su djevojke, svaka generacija je posebna za sebe, djevojke su svake godine sve ljepše i ljepše. Kako dvije godine nije bilo izbora, tako da i puno djevojaka je veliki interes za samim natjecanjem. Tako da djevojke koje su večeras ovdje su izabrane putem castinga, koji su se zapravo neki prijavile prije dvije godine pa su sada unutra. Tako da ja vjerujem da će ovaj žiri koji će večeras biti izabrati najljepšu u Brodsko-posavskoj županiji. I izabrali su. Nova je mis Brodsko-posavske županije, 17-godišnja gimnazijalka iz Nove Gradiške. Nisam očekivala ovo, iskreno da vam budem. Kako se sad osjećaš? Puna emocija, da. I jako sretna i evo čekam se zabaviti večeras. Kakva je bila konkurencija? Sve djevojke su meni predivne na svoj način. I evo ideš na izbor za Miss Hrvatske, očekivanja? Očekivanja, evo čekam upoznat nove djevojke i sklopiti nova prijateljstva kao što sam i ovdje, jer stvarno je jedno predivno iskustvo biti ovdje na crvenom tepihu u Novoj Gradišci, mom rodnom kraju. I evo, to je to. Prva i druga pratilja su Brođanke Mihaela Tekić i Arijana Ladišić, a u borbi za prestižnu titulu najljepše bilo je 12 finalistica. Jako veliki odaziv djevojaka i radili smo casting u dva grada, u Slavonskom Brodu i u Gradišci. Evo, izabrali smo od nekih 30 djevojaka, izabrali smo nekih 12 djevojaka koji će se natjecati, koji će najbolje predstaviti našu županiju na izboru za Miss Hrvatske. Da će to uistinu znati pokazale su i u Novoj Gradiški, u tri izlaska na crveni tepih, u dnevnim i svečanim večernim haljinama te u vjenčanicama svjetskih modnih brendova. Izbor Miss organiziralo je Brodsko udruženje mladih i najmlađih, koje uspješno i ustrajno djeluje u svijetu glamura i ljepote već više od 30 ljeća. 30 godina nije malo i zato čestitam svima onima koji su bili u ovih 30 godina, a ja se nadam i idućih 30 godina uz udrugu BUM, uz ovakve sadržaje i one druge koje su na zabavu mladih i djece. Dosta je prošlo mladih, dosta je prošlo djece. Možemo pričati o brojci 2000 čak njih. Neki su bake već, neki su djedovi, neki su očevi, majke, a neki su još članovi mladi koji s nama se druže. Prvi put BUM je organizirao izbor za Miss 1994. godine. Od tada, izuzev dvije protekle pandemijske, svake godine odaziv djevojaka, a nekoliko godina čak i mladića za izbor za mistera, bio velik. Već nam se par djevojaka prijavilo, šta možemo na godinu, možete. Tako da vjerujem da taj organiziran i ozbiljan pristup o ovome svemu zapravo je garancija da ćemo uvijek imati djevojke koje će se htjeti natjecati, biti dio ovoga, bar radi druženja ako ništa drugo da. U izvršnu je organizaciju uključeno 20 članova udruge čija je ustrajnost i odvažnost zaista uzorna. Tu je moj kolega i moj suorganizator i partner Ivan Ostopanj, njemu sve čestitke. Ivan je neumoran čovjek koji jako puno sebe troši na ovo, a kolegica Mateja Bilješković koja također je radila jako puno, pogotovo na ovom dijelu prikupljanja djevojaka, razgovori s njima i tako dalje. Mihaeli Dejanović, svakako moramo reći, to je palica ono ozbiljnosti, dakle kad nešto krene u lijevo ili u desno, ona uvijek gleda da se to vrati u nekakvu priču, tako da njoj isto velika čestitka. I našoj koreografkinji Alemi koja je evo otišla živjeti i raditi u Zagrebu, ali kad su ovakvi događaji, ona je tu. Ovakvi eventi imaju i značajan turistički predznak koji je gradu Novoj Gradiški iznimno važan. Svake evente poput ove rado prihvaćamo i radimo na tome da unaprijedimo onaj dio mali turizma, iako čovjek misli da u malom slavonskom gradiću to može biti zamrlo, međutim ne, i itekako živimo, ne zato što mi volimo to definitivno, a vole i naši ljudi i zato su vani,
a i to mnogi ljudi koji dođu u Gradišku kažu da je ovaj grad prelijepih žena. Naravno da svaka manifestacija, pogotovo mislim ljepota uvijek privlači jako puno posjetitelja, nama jako puno znači za dolazak još većeg broja posjetitelja u naš grad, pa tako i ovo smo sa radošću prihvatili, evo, pomogli na sve moguće načine koje smo mogli mi kao i turistička zajednica, isto tako i grad Nova Gradiška. Dobro je to uvertira i za ono što u ovom gradu tek slijedi. Na manifestaciji Novogradiško glazbeno ljeto očekuju se novi rekordi posjećenosti. Za sada sve ide po planu, očekuje nas zaista ono 4 tematske glazbene večeri. Mislim da nismo do sada imali veće zvijezde u regiji koje nam dolaze u našu Novu Gradišku. Evo, radujemo se svima tome i evo i prilika da i večeras pozovemo sve koji su došli zbog ovog izbora ljepote da nam se pridruže i od 11. do 14. kolovoza kada bude naša najveća i najljepša manifestacija u Slavoniji Novogradiško glazbeno ljeto. Ljeto, glazba, mladi, ljepota, zabava i uživanje. Sve to i puno više nude vam Novogradišćani. Što će svijetu imati priliku predstaviti Ilana Valentić, nova mis Brodsko-posavske županije.